glava 25. Gospode, ti si Bog moj, uzvišivaću te, slaviću ime tvoje, jer si učinio čudesa. Namjere tvoje od starine vjera su i istina. Jer si od grada načinio gomilu i od tvrdoga grada zidine. Od grada dvor za strance, do vijeka se neće sagraditi. Zato ćete slaviti narod silan, grad strašnih naroda bojaćete se. Jer si bio krijepost ubogome, krijepost siromahu u nevolji njegovoj, utočište od poplave, zaklon od žege, jer je gnjev nasilnički kao poplava koja obaljuje zid. Vrevu inostranaca prekinuo si kao pripeku na suhu mjestu. Kao pripeka sjenom od oblaka, tako se pjevanje nasilnika prekide. I Gospod će nad vojskama učiniti svim narodima na ovoj gori gozbu od pretila mesa, gozbu od čista vina, od pretila mesa s moždanima, od vina bez naloga. I pokvarit će na ovoj gori zastirač kojim su zastrti svi narodi i pokrivač kojim su pokriveni svi narodi. Uništit će smrt za uvijek i utrče Gospod, Gospod suze sa svakoga lica i sramotu naroda svojega ukinuće sa sve zemlje. Jer Gospod reče, i reći će se u ono vrijeme, gle, ovo je Bog naš, njega čeka smo i spašće nas. Ovo je Gospod, njega čeka smo. Radovat ćemo se i veselit ćemo se za spasenje njegovo. Jer će ruka Gospodnja počinuti na ovoj gori, a Moab će se izagnati na svom mjestu kao što se gazi slama za gnoj. I razmahnut će rukama svojim srednjega kao što razmahuje plivač kad pliva i oborit će oholost njegovu mišicama ruku svojih. I grad i visoke zidove tvoje snizit će, oborit će, bacit će na zemlju u prah.